Stjepan se poljoprivredom bavi cijeli život, no kaže ne pamti godinu poput ove. Ova godina je katastrofalna, pogotovo za nas ovdje u Slavoniji. Pogodilo nas je nevrijeme, pogodila nas je proljetna kiša, jako loše vrijeme, znači jako loši uvjeti koji su otežali sjetvu. Jako veliki dio ljudi ostaje bez hrane koja je, nažalost, nastradala u nevremenu, jer su nam sve zgrade pootkrivane, bilo je svašta. I ne znam, jednostavno ne znam, nikad nisam bio u ovoj situaciji. A posljednjih 5 mjeseci bori se i s afričkom svinjskom kugom. Upravo zbog nezadovoljstva mjerama koje se provode u suzbijanju ove bolesti, seljaci su se okupili u Stožer za obranu hrvatskog sela i Sindikat zaposlenih u poljoprivredi Slavonije i Baranje. Diljem Hrvatske danas u 10 izašli su traktorima na prometnice te uputili prosvjednu notu. Osnovna poruka je ovog prosvjeda, znači da zaustavimo cjelokupnu ovu protuustavnu situaciju koja se dešava u Hrvatskoj. Svjesni smo mi i ograničenja i nekakvih uredbi Europske unije i svega toga skupa, međutim, politika je ta koja je odradila jako loš posao. Dovela je nas, seljake, poljoprivrednike, u jako tešku situaciju. Pa traže prekide eutanazije zdravih svinja, hitno donošenje zakona, kojim bi se omogućio promet zdravim svinjama, te omogućavanje tradicionalne svinjokolje. Ljudi su dovedeni u tu situaciju da jednostavno više nemaju kuda sa svinjama, ne mogu za svoje potrebe vlastite klat, nedostatak hrane i jednostavno izmaku smo snaga. Odgovornima za ovu situaciju smatra uz Ministarstvo poljoprivrede i sve one, kako kaže, pogrešne ljude koji su sjedili na pregovorima. Problem se ne gleda kroz oči proizvođača i ne gleda se kroz oči seljaka, poljoprivrednika, nego se gleda samo kroz politiku. Žalosno je što se kroz medije provlače razno razne teze, svako priča na svoj način, onako kako smatra da je to ispravno. Ministrica normalno radi svoj dio posla onako kako zna i može. Međutim, svi smo mi svjesni da se pogoduje velikima, da se pogoduje određenim strukturama vlasti, a sve na štetu i na uštrb poljoprivrednika, seljaka. Koji trenutno ne vide izlaz iz ove situacije, neslužbeni izvori spominju 26. studeni kao mogući datum kada će promet i klanje svinja biti mogući, no konačno će ga, kažu, odrediti Europska unija. No što s raspoloživim fondom do tada? Ministarstvo je reklo da se može. Znači, da se može svinje, zdrave svinje predati u klaonicu na klanje, međutim, toliko je tih klaonica malo da su i oni prebukirani. Znači, ostalo je jednostavno, borite se kako znate. Mi koji smo u trećoj kategoriji, najgore smo prošli, jer jednostavno svoje svinje moramo držati, svinje ne mogu biti gladne, ljudi kupuju hranu, snalazimo se kako znamo, prostori su puni na sve strane, jednostavno, a ne možemo nikoga. Za sad će čekati konkretne odgovore nadležnih. Ukoliko izostanu, najavljuju i daljnje prosvjede.